Dakle, situacija je danas kao što je već proteklih 10 dana. Uvijek jednaka. Ja moram priznati da mi se više gadi izgovarat brojke, sve se pretvorilo u bezlične brojke, a radi se o ljudskim životima, ljudima sa imenima, prezimenima, sa obiteljima, koje mi svakodnevno moramo krenuti na tome kako bi mogao te prosvjednike komentirati. Neka dođu ovdje i neka objašnjavaju obitelji, oni koji su preminuli, koji odlaze na groblja u crnim vrećama ili imenim sanducima, da je to tako baš trebalo biti. A mi jako dobro znamo da to tako nije trebalo biti. Dakle, od 1.6. do dana današnjega 80% ljudi koji su umrli nisu trebali umrijeti. I to je jedina istina. A sve drugo su tlapnje, glumljenje demokracije koja nije ništa nego jedna teška neodgovornost i ništa više od toga. Mi neću ponavljati ništa o mjerama, neću ponavljati ništa o cijepljenju, nego su ovo gole, ružne činjenice koje, ako se ne trgnemo, ako ne udremo šakom u stol, nastavit će se umirati jednako kao što je bilo do sada.